Dobar dan svima, došli smo do kraja kampanje za ove vrlo važne izbore i u nedjelju su pred nama izbori, drugi krug izbora za gradonačelnika i njegove zamjenike. Mi smo uvijek govorili da su ovo izbori između dva različita modela upravljanja gradom. Jedan je model koji je bio nekad, a to je bio model bez javnih natječaja, model povlaštenih stranačkih iskaznica, model podjele plijena i brige samo za svoje interese iznad javnih interesa. Drugi je bio model koji smo mi etablirali u 10 mjeseci kad smo upravljali gradom, to je bio model reda, model javnih natječaja, model istih šansi za sve građane. U prvom krugu izbora građani su odabrali ovaj naš model i dali nam povjerenje i rekli su da su zadovoljni smjerom koji smo vodili grad i da bi željeli da se taj smjer i nastavi. I zato ja sad pozivam sve građane koji su izašli na izbore u prvom krugu i one koji nisu isto tako izašli da u nedjelju 10. srpnja izađu i da odaberu red i budućnost, da daju povjerenje meni i mojim zamjenicima da i dalje vodim ovaj grad na onaj način na koji smo ga vodili do sada. Mi ćemo nakon potvrde pobjede u nedjelju nastaviti beskompromisno sa velikim žarom i sa velikim radom voditi ovaj grad da u sljedeće 3 godine grad zaista doživi preporod i da sve ono što smo govorili zaista i napravimo i da građani grada Splita budu ponosni na naš lijepi grad. Eto, ono što želim isto tako, želim se zahvaliti svima vama medijima na korektnoj i profesionalnoj suradnji i na praćenju ove kampanje i da ja se nadam da ćemo i dalje surađivati kako smo surađivali do sada. Eto, hvala. Dakle, ja pozivam građanke i građane Splita, ovo je vaš grad i vi odlučujete o njemu kakav će on izgledati u budućnosti. Pozivam vas da izađete u što većem broju na izbore i da odaberete, ja bih volio da odaberete mene i moje zamjenike i da nam date podršku da i dalje nastavimo ovaj grad. Sve programe koje smo zatekli socijalno neko smo razvili, mi smo isplatili božićnice isto tako. Dakle, radili smo sve što je bilo na dobro građana, uvodili smo red u sve segmente grada i to su bile optužbe i lažnice su bile neutemeljene isto. Ja nisam mogao demantirati sve te optužbe i lažnice. Eto ga. Gospodo, sad ćemo vas počastiti tako. Hvala vam. Ja sam Rana.